ne znam, dopadljiva utakmica sa dosta akcija, dosta udaraca. Mislim da nam je falilo malo i sreće da kod 1-0 smo imali situacije da izjednačimo, poslije kod 2-0 smo isto imali situacije da smanjimo rezultat, da bi okrenuli utakmicu malo u drugom toku, da bi Dinamo možda bio malo i nervozan. I mislim da smo po igri zaslužili barem jedan gol. I naljutio me strašno ovaj treći gol, jer ga primimo iz akcije u kojem idemo u kontru i onda igrač vraća loptu unatrag, izgubimo loptu i primimo taj treći gol. Meni kao treneru nije svejedno ili izgubiš 2-0 ili 3-0, jer smo tim pokvarili završni dojam, a mislim da smo po igri zaslužili puno bolji rezultat od ovog težeg poraza od 3-0. Slažem se sa tom da smo vidjeli interesantnu utakmicu, vidjeli smo dva dobra takmaca. Drago mi da je momčad pobjedila 3-0, da je Anđelo zabio 3 gola. Naravno, treba reći da je Lokomotiva bila vrlo dobra u pojedinim dijelovima igre i kontrolirala sredinu terena i diktirala tempo. Tako da je bilo faze igre koje su bile manje dobre sa naše strane, iako smo imali neke naše dogovore prije utakmice i taktičke zamisli, jer smo znali otprilike kako će Lokomotiva igrati, pa smo tražili od momčadi da radi nešto što inače nije baš uobičajeno za Dinamo i to je dosta dobro funkcioniralo. Izvolite s pitanjima. To mislim da nije sporno sada da ćemo ga otkupiti. Mi smo to pretpostavljali kad smo išli u ovaj dio, ali imamo vremena do 5. mjeseca i ono što se kaže oštrica je na našoj strani, tako da ovoga nema nikakvih problema. Evo, da li ima kakav igrač Dinamo? Koji igrač Lokomotive, da li je kvaliteta za Dinamo? Da li ima tu nekakvih igrača koji će jednog dana moći biti pojačanje za Dinamo? Kojeg ti misliš da treba reći? Pa ja mislim Pavićića. Pa zato me i pitaš. Pa ja znam odgovor tvoj pitanje, imaš odgovor. Pa nije uopće sporno, ja sam o Pavićiću govorio i prije, on je sa mnom bio godinu i pol dana, nažalost, povređen od igre u Lokomotivi, svega 2-3 utakmice, ali isto tako i sam svjestan i on je svjestan da bez retrovizora lijevog i desnog nema nogometa, i ako to uspije, onda je neosporno kvaliteta koja može biti vrlo ozbiljna i za Dinamo i za veće stvari. On je na dobrom putu, dobro radi, ali za sad nek mu bude obaveza broj 1 povratna trka. Pa zadovoljan sam kako je odigrao. Vidi se da se radi o dobrom igraču koji nažalost još uvijek nije u optimalnom stanju, ali to će biti tek utakmice i sličak za njega. Da je sad i potrebna pauza, da će još moći napuniti akumulatore i sigurno da njegovim povratom smo dobili puno. Isto pitanje za tebe, da li imamo materijala u Lokomotivu dobiti više? Ne plaće. Ne, neću. Ali ime igrača, ne, jedan igrač ima više. Koji će sigurno biti dio naše moće. Ja inače ne hvalim, ali moram. Nije dugo igrao i poziciju koju on nekad igrao u juniorima. Mislim da je Mrzljak odigrao jednu vrlo kvalitetnu utakmicu. Još koje pitanje? Dva dana je slobodno za sve. Reprezentativci idu sutra, ima ih dosta. Tako da nećemo baš biti prepolovljeni, ali dosta igrača odlazi i onda sljedeći će petak Premzi, petak Vukovar, nedjelja Vukovar. Turnir u Vukovaru, Vlaku Zagreba, Široki Breg, Osijek i Vukovar. Od petog dana je bilo? Tri dana. Mislim, igra se u petak, igra se u nedjelju, s tim da mi idemo na utakmicu, vraćamo se. Što?